U organizaciji dječjeg sajma mališani iz vrtića Lane posadili su drvo u parku ispred općine Centar, a zatim i u Velikom parku. Na sajmu će biti i organizirane radionice o važnosti odlaganja otpada, reciklaže i štednje papira. Želja je da ovaj događaj bude početak masovne sadnje drveća u Sarajevu, ali i Bosni i Hercegovini. Mi nismo prirodu naslijedili od svojih predaka, mi smo je iznajmili, mi smo je posudili od svojih potomaka. I to nam uvijek mora biti negdje, bilo šta što radimo u jednom danu, bilo šta što kupujemo, bilo šta što konzumiramo, bilo šta što uništavamo, ne smijemo jednokratno razmišljati, dugoročno. Upravo zbog toga smo danas evo simbolično posadili ovo lijepo drvo ovdje u Velikom parku, jedno ispred općine Centar, i naučili dječicu šta znači čuvati okoliš, kako je važno brinuti se, ne bacati stvari koje ne pripadaju u šume, u potoke, rijeke, nego ih reciklirati i odlagati na mjesta predviđena za to.